Marko Babić je student završne godine Pravnog fakulteta. Marko živi sa svojim roditeljima u Frankopanskoj ulici u Zagrebu, ali već na prvi pogled svima je jasno da u njihovoj obitelji nešto ne štima. Malo se roditelja može pohvaliti činjenicom da njihov sin ima jedan od najboljih prosjeka na fakultetu. Markovi profesori tvrde kako je on najkulturniji student i uvjereni su kako ga nakon diplome čeka blistava politička karijera u stranci umirovljenika. No Markov otac Stjepan prisjeća se problema u koje je zapao Marko kad je tek upisao fakultet. On se već na prvoj godini spetljao s tim hrvatskim proljećarima. Mislio sam da nikada neće završiti faks, ali izgleda sam pogriješio. I dok profesori ne skrivaju pohvale za Marka, on se počeo udaljavati od svojih roditelja, jer ga je sram činjenice što su staromodni, nekulturni i stalno ga sramote pred prijateljima. Kad smo se vozili u tramvaju, tata je tražio od mojih frendova da se ustanu, da on može sjesti. U zemlju sam propao od sramote. Mama, opet me sramotiš. Pa što sam ti sad napravila? Opet si lajkala samo svoju profilnu sliku na Facebooku. Naravno da sam lajkala kad sam dobro ispala. Pa neću lajkati kad ispadnem ko pokojna Mileva. Ja sam hodao s pokojnom Milevom. Bila je super, dok nije umrla. Šteta. Pa ti nemaš nimalo Facebook bontona. Tako si nekultura. Svi moji frendovi će ovo vidjeti. Marija se ne osjeća nimalo ugodno zbog toga što ih Marko doživljava kao nekulturne roditelje. Ali Marko više ne skriva svoje razočaranje, pa ih je počeo tražiti da ga daju na posvojenje nekoj kulturnoj obitelji. Slušajte, vi mene uopće ne volite. Ja vama služim samo za dječji doplatak. Marko! Dječji doplatak nam je dosta pomogao u proteklih 60 godina. Ali to nije bio jedini razlog zašto smo odlučili postati roditelji. Da se mene pita, imali bi mačku. Sutradan su Marka prijatelji pozvali da idu zajedno u kazalište, ali njegovi roditelji su izrazili negodovanje. Znate kakvi su današnji klinci. Pustiti ih u kazalište, a na kraju završe na nekoj izložbi pa komentiraju umjetnine do zore. Onda tako izvorine od diskusija spavaju po tramvajima do jutra. Nema šanse. Marko se nije želio pomiriti sa činjenicom da mu roditelji brane odlazak u kazalište, pa se odlučio iskrasti kroz prozor. Čim je primijetila da ga nema, Markova mama je odlučila pozvati policiju. Halo policija! Želim prijaviti nestanak svoga sina, ima 60 godina, izašao je sam na ulicu. Halo policija! Halo! Hoće li Marija ikada pronaći svog buntovnog sina? Hoće li Stjepan iskoristiti ovu situaciju i umjesto Marka na fakultetu pisati mačku? I tko uopće piše ove grozne scenarije? Saznajte u sljedećem nastavku serije Pivo nije voda.